Naglo otapanje snijega prouzrokovalo je i na području općine Gračanica porast vodostaja svih vodotoka. Rijeka Spreča je već poplavila oko 35 hektara zemljišta, no za sada nije ugrozila stambene i poslovne objekte. Vodostaj je još uvijek u porastu. Vodostaj rijeke Spreče je povećan za 1,5 m. Služba za civilnu zaštitu prati stanje na terenu, prati vodostaj rijeke Spreče i ostale vodotoke na području općine Gračanica. Što se tiče vodostaja na području općine Gračanica, svi vodotoci su u porastu, međutim, nijedan vodotok osim rijeke Spreče nije izlio iz svog korita. Prema našim procjenama, poplavljeno je negdje oko 35 hektara poljoprivrednog zemljišta u dolini rijeke Spreče. Obzirom na nastavak toplog vremena i daljnje topljenje snijega, moguće je izlijevanje Spreče na puno većim površinama. Civilna zaštita općine Gračanica prati kretanje vodostaja i spremna je intervenisati u slučaju ugrožavanja ljudi i objekata.